moji, dobrodošli u još jedan novi video. Evo, nakon opet nekog dugog vremena, ponovno se viđamo. Za danas sam se odlučila da snimim još jedan video o čišćenju, jer sam primijetila od ovih prošlih videa o čišćenju da sam se jako svidjela i svog razloga, eto, odlučila sam se opet danas za takvu vrstu videa. Mi smo kupili nekih novih stvari u kući i nešto se malo izmijenilo, tako da ćete i to moći da primijetite u toku ovog videa. Naravno, što me još jako radovalo, ako bih čula neko vaše mišljenje u dekoraciji, jer sad stvarno imamo puno mjesta gdje se može puno toga iskombinirati, tako da me jako radovalo kad bi upisao u komentarima neko vaše mišljenje o tome, što bi mi to predložili. I da, nadam se da će vam se svidjeti ovaj video, ostanite do kraja ovog videa, pa se mi vidimo poslije. Ćao! Thank you.
početku vide da smo kupili neke nove stvari i da smo radili malu izmjenu ovdje. Jedan dio tih stvari je ova nova naša sećija. Bila nam jako potrebna ona stara sećija, više se nije bila ni uklapala u ovaj ostali dio namještaja. Imala smo se već 5-6 godina. Nju smo kupili u XXL Lutz. Po stvarno povoljnoj cijeni, 2000 eura je koštala, ali je bila na sniženju i tražili smo stvarno neki kvalitet da je ne ono posle godinu dvije da moramo ponovo mijenjati i stvarno smo prezadovoljni. Umjetna je koža i što se tiče znači njege stvarno se lako čisti bez problema, dobili smo čak i sredstvo za čišćenje uz nju. Što mi se jako sviđa kod nje je da na primjer ove stranice možete napraviti po želji, ako hoćete višlji ili hoćete skroz da bude visoko. Da možete lijepo sjesti, ako vam dođu gosti, da možete ih skroz pustiti. Ove jastuce također možete ih primjestiti naprijed ili malo pozadi, sve zavisi znači po vašoj želji. I što mi se jako sviđa je ovaj dole drveni dio, znači jer se uklapa stvarno sa ovim ostalim dijelom namještaja. I da, također smo kupili i ovaj ovdje naš sat. Nekako mi se čini jako interesantan i nekako se baš ide uz ovaj sto ovdje i ovaj ostali dio namještaja. Njega smo kupili preko interneta, mislim da je kušan oko 150 eura otprilike. Posljednja stvar koju smo kupili je ova ovdje naša komoda za obuću. Bila nam je jako potrebna jer nismo više imali gdje da stavimo našu obuću i naše jakne i šta ja znam, morali smo čak u gore u dječju sobu da stavljamo. Jako sam prezadovoljna jer stvarno ima previše mjesta čak. Evo je to što vidite ovdje, ovaj dio. Znači možete staviti obuću. Imate ovaj ovdje dio za jakne, za šalove. Znači ovaj dole latica također možete da koristite za obuću i ove ostale, tako da ovaj gore su laca možda ključeve što ja znam. Stvarno ima previše mjesta kao što sam rekla i ono, to je neki naš stil također. Kao što sam vam bila rekla na početku videa, da mi ostavite neko vaše mišljenje što je moglo još ovdje o dekoraciji. Mi smo planirali neke slike, što ja znam, ono, malo da izgleda to. Punije, ali opet ne previše. Ovdje smo isto također planirali neku sliku. Tako da vidjet ćemo još. I da, također i ovdje smo planirali isto neku veliku sliku. Ili one kao tri manje što se uklapaju. Isto jako dobra ideja, pa ćemo vidjeti. Eto, dragi moji, sad idemo dalje sa čišćenjem. Pa se čujemo kasnije. Thank you.
moji, to je bilo to za danas. Ja sam gotova. Danas je nekako je dan baš ono, pretoplo je i bilo je baš teško čistiti. Ali uspjela sam, hvala Bogu. Sada sam sve riješila i eto, nadam se i ovaj video svidio. Ako jeste, pretplatite se na ovaj kanal. Ne zaboravite da lajkujete i vidimo se u nekih narednih videa. Ćao!